U medicini pojam tolerancije koristi se u negativnom značenju. Dakle, organizam, naš imunni sustav, kad je tolerantan prema virusima i bakterijama, onda on ne obavlja svoju glavnu funkciju zaštite organizma. I sa ovakvim malim primjerima tolerancije ili opravdavanja zla, događa se apsolutno isto. Božanski naš organizam, božanska naša priroda, naš um božanski, naš sluh utančeni, naše srce koje je pozvano biti aktivno i veliko, naša savjest, sve to strada i u konačnici može umrijeti.